Da li ste gledali film Dan velikih valova? U filmu grupa mladića živi svoje živote, prolazi kroz veselja i teška razdoblja, no povezuje ih strast za daskanjem, surfanjem. I žive za dan velikih valova, kad će moći zahati veliki val. No zahati takav veliki val traži veliku umješnost, jer u nevještog surfera taj pokušaj će rezultirati tako da ga taj ogroman val zdrobi o dno ili stjenje. Čovječanstvo je danas pred sličnim izazovom. Ili ćemo uhvatiti veliki val i krenuti u novo razdoblje, puno prosperiteta s tehnologijama kao što su replikatori, generatori slobodne energije, kapsule zdravlja, vađra itd. Ili ćemo zbog svoje gluposti, nespremnosti da se promijenimo, biti uništeni. Dane su nam sve te tehnologije kako bi konačno stvorili civilizaciju i krenuli prema zlatnom dobu. U protivnom, prema izračunima znanstvenika kreativnog društva, do 2036. nas neće biti. No moguće je da, kako smo ludi, i ranije okončamo ovo mučenje. Vrtlar koji nas je posadio u ovaj svemirski vrt očekivao je da dajemo život, kao što svaki vrtlar očekuje. No mi dajemo samo smrt. Ta biljka koju zovemo Zemlja sa preko 8 milijardi stanica ne daje ploda i proizvodi samo smrt. I što će napraviti svaki dobar vrtlar? Iščupat će taj korov jer prijeti svom ostalom bilju. Ne razumijete o čemu govorim. U tome i jest cijeli problem. Zato 2.12.2023. na kanalu Kreativnog društva pogledajte forum Globalna kriza odgovornosti. Na njemu ćete dobiti informacije koje će vam dati odgovore na vaša pitanja. Ako želite živjeti, ovo nećete propustiti.